Dragi prijatelji, selam aleikum. Dobrodošli u naše Brčko. Kada sam prije nekoliko dana razgovarao sa Amirom Ismićem o planu vaše posjete Brčkom, on mi je rekao: mi želimo doći da odamo počast vašim žrtvama i da posjetimo mjesta vaših stradanja. Mi ćemo nastojati, dakle, držati se tog zahtjeva, međutim, danas ćemo malo govoriti, jeli, i o herojskom otporu agresiji na Bosnu i Hercegovinu koji je pružen ovdje u Brčkom, u gradu koji, kako mi često kažemo, je sjeverna kapija Bosne i Hercegovine. Međutim, nažalost, to je i grad koji je žila kucavica na nesretnom koridoru između Semberije i Bosanske Krajine. Naša borba za Brčko i danas traje. Mi u Bošnjačkoj zajednici kulture Preporod borimo se na svoj način, borimo se u stvari na polju kulture i pismenosti. Možda neskromno, ali reći ću da je Brčanski Preporod jedan među najuspješnijim općinskim odborima Preporoda u Bosni i Hercegovini. Mi okupljamo oko 500 djece, omladine i odraslih u različitim sekcijama i to je naš vid borbe za čuvanje bošnjačkog i bosansko-hercegovačkog identiteta u našem gradu Brčku. Vama hvala što ste danas naši gosti, mi ćemo se truditi biti dobri domaćini. Ukoliko budemo uspješni u tome, recite i drugima nešto lijepo o Brčkom. Recite, jeli, da se mi ovdje borimo za Bosnu i Hercegovinu i nakon što je agresija stala. I, nažalost, recite da ovakve posjete su nama dobre došle, nažalost, iz razloga što je veoma malo Bosne i Hercegovine, odnosno institucija Bosne i Hercegovine i Federacije Bosne i Hercegovine na ovim prostorima. Dakle, ova vaša posjeta je vid podrške nama koji smo se vratili i borimo se za Bosnu i Hercegovinu ovdje u Brčku. Hvala vam na posjeti.